Pa dobro, baš smo malo komentirali to sa obećanjima, očekivanjima, razumijevanjem ili nerazumijevanjima. Što se tiče sudaca, kada smo prošle godine donijeli odluku, a podsjetit ću, to je već drugi put da naša vlada je povećala plaće sudaca, prvi put je bilo 2019. u mandatu ministra Bošnjakovića, prošle godine značajno povećanje osobnim sucima na prvom stupnju, na inzistiranje udruge sudaca. Ministar je govorio o drugom koraku, razgovori o zakonu, pa je tada spomenuta i koncept indeksacije. Međutim, postoji klauzula rebus sixtantibus, to je nešto što se dogodi pa se okolnosti promijene, koje vidim da u potpunosti ignoriraju suci, odnosno ono što je ministar rekao. Dakle, nakon velikog povećanja plaća sudaca, što se dogodilo? Ne znam da li se više sjećate što je bilo nakon toga. Povećali smo plaće sucima i onda se dogodilo što? Službenici su krenuli u štrajk. Onda smo imali 7 tjedana štrajk pravosudnih službenika, koji se dogodio zato što su oni smatrali da su sucima povećane plaće jako puno. Dakle, ono što je ministar govorio tada nije podrazumijevalo 7 tjedana štrajka. Dakle, ono što je on govorio tada ne stoji više. To suci znaju, to je ministar rekao. I to ni na koji način ne obvezuje vladu, da tu budemo u potpunosti jasni. Prema tome, razgovori da, poštovanje profesije sudaca da, povećanje plaća da, to smo već dva puta učinili, ucjene ne, štrajk ovakav ili onakav, bijeli, žuti, smeđi, meni sve jedno, potpuno ne.